De Baka? Bako! Domaćini evo nas ispred trećeg mjesta dešavanja. Čekamo Bako Prase. Ovdje je institucija sa nama. Evo ja podrak svoju mamu ljubinku, tatu Predraga. Hvala lepo. Hvala lepo. Gdje ćemo da ljubici? Gdje te? Gdje te opet? A ko ti omiljeni lik u lovu? Ne igramo lovu. Ne igramo lovu? Ko je? Jumanji je pička. Domaćini morat ćemo ovo da isečemo, možda, možda i ne. Ako se ostavi slažu. Manđi, najveća pička na svijetu. Tako, ja sam Krstivoje Šepecan. Baci neki Instagram nešto, neki follow. Ed Krstivoje Šepecan. Uroš Stanković, to je Skankijevan na Instagramu. O, idemo, idemo domaćinu. Micko, dvije donje crte, NBGD. Jeste čuli domaćinu? Sad samo čekamo Baku, Baka izgleda kasnim. Čuo sam da se budima kao nekom je to da rekao. Ne mislim da to nije istina, jel da? Treba ga tući. Nije. Šta kažeš? Treba ga tući. Jeste čuli domaćinu? Potuva se sa Niksom, ja mislim da se potuva sa Niksom. Ubiće ga Baka Prase da ga ubiti. Šta mislite? Da li bi pobedio Niksa ili Baka Prase? Baka Prase, tako je. Mislite, jeste, Baka prilično nagruva. Baka Prase nagruva, ali jebote mora sve ubiti. E, ali Niksa nagruva. Andriu Niksa, vremata, sali. Jeste, ali Niksa bio im onu nezgodu pa je sad malo splasno. To ti kažem, Niksa trenutno nije u formi, dame i gospodo. Šta ti na privođeš neki kremaš, neki baciš neki Instagram shoutout? Ujebate domaćini, ste čuli, ovo je prilično komplikovan et na Instagramu domaćini. Sad ćemo samo napraviti kratku pauzu i čekamo Baku, bre! Domaćini, izgleda da je stigao Baka. Veliko iznenađenje, Baka je stigao. Dobar dan, subscribe-ite se na Baka Prase. Subscribe-ite se na Baka Prase, domaćini. Dešava se, domaćini. Od kada pratiš Baku? Pa od onih zaruženja na Skype-u, ono što je pravi one live-ove sa Skype-a. Aaa, jeste, jeste. 3000 subra, 3000 subra? Ništa manji. Pa ovo je klasičan, ovo je najveći domaćin ovdje. To je najveći domaćin ovdje izgleda. Koliko subscribera unuče mojih pratiš Baku? Na prvo pitanje ne mogu dati odgovor. 40.000. Oh my god, izgleda. Čediš domaćita zemlja. Čediš na bežani. Čuli se domaćini. A? Čuli se domaćini, zajebancija neka ovdje. Koliko subscribera domaćini moji pratiš Baku? Od 120.000. Dobro, našli smo ovdje. Par ljudi je bilo od, ja mislim, ispod 30.000. Jedan tamo uvijek je rekao. Od koliko subscribera pratiš Baku? Ne pratim. Ja ga pratim od početka. I tried so hard and got so far. Nađi samo na YouTube Rile ili da? E, pa ja tebi znam tu. Seri, stvarno. Mislim, poznaci. Bravo. One thing, I don't know why, it doesn't even matter how hard you try. Šeska. Ujeba. Seri, stvarno. Ovo je baš OG unuk ovdje, ja mislim. Jedno pitanje. Aj, bre. Koji je najseksi čempion u LoL-u, Bako? Jaso. Oooo! Ne, najseksi čempion u LoL-u je Urgot, definitivno. Možete vas, de! Mislim, napravili su ga necenzurisanog da mu se vidi sisa, ono. Domaćini, a ili imaju piercinge, broj što mislim? Idemo, pratimo banku instituciju. Boris, omliko da kjel kurva. Znaš, šta imaš da kažeš? Brzo. Ušao sam ga pomeriti Lukaša2.bk na Instagramu. Čujte, domaćini, obavezno follow. A ja? Boris.Bekic. Obavezno. Ja sam Italija. Italija? Da. A reci mi drugo pitanje, ovo je možda čak i učiniti. Koji je najseksi čempion u LoL-u? U domaćini, ovo je prvi iskreni odgovor. Prvi put smo dobili Urgot, drugi... Puni c, donja crtica 34. E, punoletna riba, ja mi se jaje. Ne znaš za mog crnog brata, Andriu Fanku. Ste čuli, ja ne znam šta ovdje, koji je kontekst... A to je moj drug koji ima crni ter, zovu ga crnac. Kaj se dobar, evo, pozdrav. Hoćeš još što kažeš? Pozdrav za Tošića, Stefana, najvećeg pedera, Fanku, dobre. Ček. Mogu li zacrniti? Bako piče. Manču piče! Znam ko je ovdje najveća piče. Imam dva ključna pitanja. Koji je omiljeni lov čempion? Jaso, normalno. Jaso, pa šta bi drugo? Svakom unuku mora bude Jaso, jel da? A koji je najlepši YouTube lov čempion? Ovo mi drugi put da dobio nas, hoćeš ti intervju da daš? Reci svoj Instagram, ja sam Rile na YouTube. Svi sad na Rile. O, jeste čuli domaćin obavezno? Ok, imam jedno krucijalno pitanje za domaćin. Slušam. Koji je najseksiji čempion u lovu? Ne računa se Urgot. U lovu? Znabra mi sebe herojem, ali ja i da gledeći ću Nidali. Nidali domaćini, imamo sad Nidali, dva Jasova i jednog Urgota. On je bio drugi stvari iskreni odbor. Slušaj, baži, iskreno, prvi je mali Urgota, ali... Pa dobro, svako bi, to je tik. Tikness. Da, tako, onako, kada mu vidimo one nožice, ono... Ne mogu, već, sorry, zvini. Hajde, vidimo se. Kad onako mili, samo jedno pitanje. Jedno krucijalno pitanje, najveće pitanje. Sada će nešto baka svali na vana. Ne. Koji je najseksi čempion u lovu? Najseksi? Ne računa se Urgot. Ne ja za Urgota, pa ne sam. Rekao bi tebra da je tu negdje... Miss Fortune, ono, dobro je, ali Gragas mi je tebra, ono, bolje da ljulja nego da žulja. Što ne voli tikne si izgleda, jel da? Da, mislim tik girls, Gragas je najtik tebra. Tik girls one cup. Ako nađete neko da je ono, više tik od Gragasa, recite. Ali šta je više tik, Urgot ili Gragas? Gragas, jer Urgota su rivorkovali, da, i fazon ima tebra nekako zakrpljene, da si vidio, znaš ono tebra... A da, znači bio je na Lipposubci, a protiv Gragas batica ga bacio, razumiješ? Ono, oli novoga bata, jebo moj jevu. Smaraju nas ljudi, razumiješ, ono ne možemo... Radimo intervju! Da, znači... I to je to. Lipposubcija, pa da, mislim, jednostavno vidi se ta razlika. Mene kad pitaju pitanje, ja dam detaljan odgovor jer ja isto radim intervju i znam kako je kad pitaju. Znaš ono kad pitaš kao, brate, šta misliš o ovome? Pa nije loše. Pa nije loše, da. I onda rudiš ovo. I onda kao, ja kao bacim pet, a ti hoćeš u stvari ovo i u stvari nispođe ništa domaćima. I onda bude krič. Tako da, Gragas, ako gledaš ovo tebra, javi mi se na Instagramu DMs, ljubit će brata. Koji je Instagram? Brzo. Što da ne da staje, ono, brzo mu zapravo. Koji si razlog? Ja sam na Faksu. Nije puno! Ja sam 38. Da, ja sam prvo godine Faksa. Če, ja skini naočare. Ne, ja ne nosim naočare. Ja sam se rodio tako, to mi svi kažu, evo te alo Rile. Pa fora, ne kapiram, ja sam se rodio ovako. Evo uzmi jedan čvarak. Ja sam Rile sa YouTube-a. Kada je bio bolji od Galiboyko i ono pre? Pre je bio bolji Galiboyko, ja prvi put čujem. Znaš, druga Uroša, pozdrav za druga Uroša. Možemo glasamo za koga igra? Ne! Oooo, a htjeli smo tima da igra baka, ali dobit ćemo ja svoj. Molim te baka! Neće baka da mi uzmiš. Hoće ti uzmiš čvarke i daš intervju? Evo može, daj meni sve čvarke i dam ti 3 minuti. E, ti si već dao intervju, samo uzmi čvarak. Slobodno. Može. To, uzmi čvarak, evo snimit ću. I subscribe na kanal. Hoće ti da uzmiš čvarak? Može. Na 300 subscribera jedem limun ovdje, sad live. Hoće uzmiš čvarak? Sve da te snimam, mislim da ti daš. Hoćeš intervju da daš? Ajde može, ček. 150. Šta? Intervju. Nije bre. Imam dva ključna pitanja za tebe. Prvo pitanje je, koji ti je omiljeni lov čempion? Meni, Zed. Zed, dobro li je... Pa da, već imamo dva Zeda, ali najoriginalniji odgovor za sad nam je, mislim, Galiju. Niko ne voli Galiju. Zinzao? Mogu ti snimati? Ne, nemoj. I sad ovo je ključnije pitanje. Znači, ali mora bude punovi. Koji je najseksiji lov čempion? Ali punovi. Miss Fortuna. Mislim njegov. Zoj. Dobili smo za sad dva Gragasa, jednog Urgota, jednu Zaj, što je prilično iskreno, i dobili smo jednog Jasova. Evo me domaćini na YouTube-u. Čoda me pustio na YouTube-u, ja ne mogu da verujem. Šta se dešava? Čujte da snimim ovo. Jel ima neki video da radiš s ovim mikrofonom? Ne, ovo sam sad krenuo, a evo sam ja. Mršu pičku. A čovjek samo htio da me proveri, a kad ono ništa. Može poz u sljedećem klipu. Poz? Može, koga da pozdravim? Vuk Milovanović, pozdrav za Vuka Milovanovića i bit ću u sljedećem klipu i u ovom klipu. Može, znači na Rile, video si ovdje kanal. Što ti kažem? Hoćeš intervju? Ček, uče, dođi. Čvaraj. Šta sam ti pitan, da, koji ti je omiljeni LoL čempion? Ne, po meni. Nema omiljenog, pa moraš nekog. Ako bi baš morao prvog izabereš koga, koga prvog banuješ? Ne igraš ovo? Jaso, a logično, organski na podnosi Jaso. Ja isto, je. E, zato je... Dobij Osip! Ne, zato što ja... Uzmi, ej, Osip! Ja lično... Većinu ja sam imao na godinu jer oni misle kao da znaju kurac, da znaju da igraju, a nemaju pojma. U odnosu na Baku niko nema pojma da igra Jasno, da. Realno u odnosu na Baku. Ali Baku ja sam jednom ufuljio sa Dalijom na topu, tako da... Forget this day.